Čuli smo praznično evanđelje koje se u crkvi čita na ovaj dan Vaznesenja Gospodnjega, kako se u narodu ovaj praznik zove Spasovdan. Čuli ste najprije apostol koji je pročitao, a sad ste čuli i evanđelje koje se čita svaki put na liturgiji posle toga apostola. I jedno i drugo je napisao sveti apostol Luka. Obično, braćo i sestre, na službama čitamo najprije poslanicu apostola Pavla ili neki drugi dio apostola, a poslije čitamo evanđelje nekog od 4 evanđelista. Ali ovo danas i jedno i drugo je napisao Luka. Luka je napisao 2 knjige. Ovo je evanđelje koje smo upravo čuli, njegov kraj i završetak. I djela apostolska, knjiga koja se nalazi u Svetom pismu odmah poslije 4 evanđelja. To su u stvari 2 pisma koje je Luka pisao svome prijatelju Teofilu. Nije Luka rekao, sad ću ja da napišem evanđelje, nego je on pisao svome prijatelju da mu kaže, bukvalno ovako, čuli ste šta je pročitala Popadija. Pošto su mnogi pričali o tome šta se desilo i pošto si ti, dragi moj prijatelju, čuo već o tome da je bio jedan veliki čovjek Isus koji je umro i vaskrsao, evo i ja, prethodno dobro sve ispitavši, napisati šta sam ja čuo o svemu tome i šaljem tebi da se utvrdiš u onome u što si već povjerovao. To je pismo prijatelja. I vrlo je važno da znamo da je naše sveto pismo, naša Biblija, naš Novi Zavjet, da je to knjiga koja je nastala upravo tako što prijatelj piše prijatelj. Pa je kasnije, evo mi to danas imamo, vidite, okovano u srebro, u zlato. Imamo razna evanđelja. Jučer smo slavili Kirila i Metodija koji su pisali na slovenskom evanđelje i apostole i tako dalje, pa preko njih ona štamparija na Cetinju, čuli ste, prva štamparija u južnih Slovena koja je štampala knjigu Optoih i opet Psaltir i apostoli evanđelje. Dakle, puno puta se ta knjiga preštampala i prepisala, ali je počelo tako što je prijatelj pisao prijatelj. Pa je onda učitelj prenosio učeniku, pa je onda džed prenosio unuku, otac sinu. I to je naša vjera. Naša vjera je tradicionalna vjera. Gledam jutros od kuće oca Saše dovde, pa vidio sam bar jedno 15 nekih crkava. Te posljednjega dana, te baptistička, te metodistička, te episkopalna, sve jedna pored druge. To je meni zbilja neobično. Nikad u životu nisam vidio tako nešto. I čini mi se da su te crkve nastale iz žeđi, iz potrebe američkog čovjeka da se nekako dohvati Boga. Ali nema ovu tradiciju. Raskinuo je tradicionalnu vezu sa onim što je džed predao unuku, a unuk svome unuku i tako dalje. Sve su te crkve, braćo i sestre, u ovoj ulici nastale, vjerujem, iz najbolje namjere. Ovaj čovjek traži Boga, ovaj američki čovjek. Ali sve su nastale prije 150 godina. Najstarija je možda nastala prije 150-200 godina. A ovo evanđelje koje smo jutros pročitali, ovo se 2000 godina prenosi baš ovako, čitano na svetoj liturgiji. Možete vi svi ponijeti kući po jedno sveto pismo i čitati prije spavanja. Otvorite, čitate sami za sebe. Može i to. Ne, nije grijeh. Čak se i preporučuje da čitamo i kući sveto pismo. Ali ovo što ste sad čuli,
I ovako kako se ovdje čita u crkvi Sveto evanđelje, ono je spojeno sa onim što slijedi. Čuli ste riječ Božju pročitanu, a kasnije ćete se riječju Božjom pričestiti. Na svetoj liturgiji se evanđelje čita da bismo ga prethodno umom čuli, sluhom čuli, umom prihvatili, a kasnije na kraju svete liturgije ide pričešće. Čime se mi pričešćujemo? Pa istom ovom riječju Božjom koja je Gospod naš Isus Hristos, kaže se, i evanđelist Jovan kaže, u početku bješe riječ, riječ bješe u Boga, Bog bješe riječ i postade Bog tijelo ili čovjek. Znači imamo Oca, imamo Sina koji je riječ Božja i Duha Svetoga čije silazak na apostole čekamo ako Bog da za 10 dana. Zato mi je bilo jako važno, pošto me Bog udostojio da vam dođem i da služimo zajedno na ovaj praznik u vašoj crkvi, da naglasim da je naša crkva tradicionalna crkva. Današnji moderni svijet će reći, to je nešto tradicionalno, to tamo neke papske priče, džedovske priče i tako dalje. Ali to je izvor života. Ako je moj džed i moj prađed živio tom vjerom i rodio me vjerujući takvu vjeru, pa ko sam ja da sad tražim neku drugu vjeru? Ako su me rodili i vaspitali i podigli i odgajili i nahranili u ovoj vjeri, ko sam ja da tražim drugu vjeru? Kakav sam ja to čovjek? Posebno ako znam da je moj džed glavu dao za ovu vjeru. Imate u Crnoj Gori, čuli ste sigurno, čuvena bitka na Grahovu. Velika pobjeda Crnogoraca kojih je bilo vrlo malo protiv velikog broja Turaka. Ta se bitka odigrala na Spasovcu. I ta bitka svjedoči da ti junaci, ti naši preci, iako možda nisu znali teologiju, možda pola njih su bili nepismeni, ali su htjeli glavu da daju da odbrane ovo evanđelje. Jer su znali da su ovo evanđelje dobili od svojih predaka i da su dužni da ovo evanđelje predaju svojim potomcima. I tako, tom silom, nastade i ova crkva ovdje u Nordportu. Naši preci koji su ovo evanđelje čitali, možda nisu ni znali da postoji Amerika. Ali baš zato što se to evanđelje prenosi sa koljena na koljeno, živo evanđelje, baš zato naš čovjek kad dođe u Ameriku napravi crkvu. Vjerujte mi, ako dođe vrijeme da čovjek ide na mjesec, evo prije neki dan sam bio tamo u Nasinom, pa ne znam stvarno, ne znam šta bi čovjek rekao. Da li su bili, da li nisu bili, na kraju krajeva potpuno nebitno. Za našu vjeru nebitno. Da li smo ostali u našem selu, da li smo stigli do Amerike, da li smo stigli do mjeseca. Ali gdje god čovjek da dođe, čitajući ovo evanđelje, sagradit će crkvu i imat će potrebu da propovijeda riječ Božju. Zato da Bog da da ostanete u ovoj vjeri, da se okupljate oko ove vjere i da vas Bog čuva gdje god da ste, šta god radili i kud god hodili, pa i u ovom dalekom svijetu. Slava Bogu u vjekove vjekova.